Turistička zajednica općine Pisarovina planira veliku ekoakciju čišćenja općine. Naime, već nekoliko godina pojedini stanovnici općine čiste dijelove šuma koje su zakrčene smećem, a sada će tu akciju proširiti na cijelu općinu. U tome će im pomoći i vatrogasci, različite udruge, učenici pa čak i vrtićanci. Kako bi utjecali na svijest o očuvanju okoliša kod svojih stanovnika, u Pisarovini pokreću ekoakciju. To traje već nekoliko godina. Oni očiste deponije gdje ljudi ostavljaju veće ili manje komade smeća i onda su odlučili da se to napravi na nivou cijele općine. Tako smo organizirali akciju koja će se zvati Djeluj zeleno i angažirali smo najprije mjesne odbore koji će nam javiti lokacije na kojima bi se trebalo smeće očistiti, a dalje ćemo još razgovarati sa osnovnom školom Vladimir Nazor Pisarovina, tako da uključimo i djecu i dječjim vrtićem Potočić iz Pisarovine. Akcija čišćenja u planu je 24. travnja u prijepodnevnim satima, a pridružiti se mogu svi zainteresirani. Znači, u subotu ujutro bismo se rasporedili po općini i očistili dijelove od smeća, a također bismo i postavili neke informativne ploče na kojima bismo ljude obavještavali da se smeće ne baca po prirodi, nego da se odlaže na reciklažno dvorište koje je ovdje u Pisarovini se nalazi u gospodarskoj zoni. Znači, stanovnici i svi posjetitelji koji plaćaju odvoz smeća mogu otpad ostaviti u reciklažnom dvorištu, inače utorkom i subotom ovdje u Pisarovini, tako da nema potrebe da se smeće baca po prirodi. Ovom jednodnevnom akcijom nadaju se da će očistiti barem dio svoje općine, te da će smeća u prirodi svake godine biti sve manje.